Facebook Ads. Na ovoj stranici, ako gledaš na digitalnom superheroju, odnosno na stranici digitalnog superheroja, ćeš dobiti jedno uvodno besplatno predavanje iz Facebook Adsa u kojem ću ti već ući u to što je ključno kod Facebook Adsa i ispričati ti priču da razumiješ te fundamente. Kao i svakoj edukaciji, najvažnije mi je da odmah na početku razumiješ što je srž kreiranja vrijednosti kroz određenu digitalnu vještinu, u ovom slučaju Facebook Adsa, jer kada dobro razumiješ te temelje i fundamente, onda je puno lakše učiti sve ostalo, jer glavni cilj, užasno, nije teško naučiti sučelje, nije teško naučiti gdje šta stoji. Na kraju krajeva to se cijelo vrijeme pojednostavljuje i mijenja i bit će sve jednostavnije tijekom vremena, ali ono što ljudi stalno rade greške u ovom slučaju u Facebook oglašavanju je da ne razumiju taj srž kako kreirati vrijednost kroz sve te funkcije i onda u moru svega toga se znaju izgubiti, napraviti neke greške ili jednostavno iskoristiti maksimalno potencijal kojem ova moćna platforma nudi za oglašivače. Tako da pogledaj ovo uvodno predavanje i vjerujem da će ti ono već dati jako puno informacija o tome šta je Facebook Ads, kako funkcionira, koje su te ključne stvari koje trebaš paziti. Naravno, to je samo uvod u cijelu edukaciju o Facebook Adsu koju, kao i sve druge edukacije na digitalnom superheroju, radimo na način da prođemo sve što ti treba, da apsolutno svaka mala stvar je korak po korak, da taj inicijalni strah od sučelja na početku prođemo, da se snađeš i da se navikneš na to novo sučelje, da tek onda idemo u te neke naprednije stvari, ali i da ideš prema najnaprednijim i najkompleksnijim stvarima, jer nije cilj, bez obzira što si početnik ili početnica, cilj je da na kraju budeš da znaš sve i da znaš raditi jako dobro. I to će te, bez obzira što možda kaskaš za nekim ljudima koji možda već 10 godina rade Facebook oglase, svejedno i oni rade jako puno grešaka, tako da možeš na ovaj način brzo postati kvalitetan stručnjak iz Facebook oglasa. Tako da, ako gledaš to možda na YouTube-u, odi na digitalnisuperheroj.com, na naslovnici klikni na Facebook oglase i dovešće se na stranicu gdje imaš to besplatno poglavlje. A naravno, nakon toga, ako želiš gledati svu edukaciju i sve ostale edukacije na digitalnom superheroju, onda ono što možeš napraviti je da upišeš i postaneš našim članom. To možeš napraviti za samo jednu malu mjesečnu članarinu koja je točan iznos toga ti je negdje na stranici. Često imamo neke poslovne ponude pa malo istraži, nađi tu informaciju i kada platiš tu mjesečnu članarinu funkcionira kao Netflix, znači sa jednom mjesečnom članarinom dobivaš pristup apsolutno svim edukacijama na digitalnom superheroju. I po tome je digitalni superheroj drugačiji od većine platformi, upravo iz razloga što ne plaćaš individualno za edukaciju, nego jedna mjesečna članarina ti daje pristup apsolutno svim edukacijama, certifikatima, našoj podršci i budeš dio naše zajednice, imaš pristup svim nekim funkcijama koje su na platformi. I naravno, ono što mi stalno radimo kako je digitalni marketing i digitalna vještina, u ovom slučaju Facebook Ads, su živi sustav i stalno se nešto mijenja i mi smo u kontaktu sa svim, pratimo apsolutno što se događa u svijetu, pratimo što se događa i kod nas i kad god nešto novo izađe, apsolutno nam je u interesu da odmah to skužimo brzo i implementiramo i dodamo u bazu edukacije ili kao poglavlje ili kao novu edukaciju. Također, ako imaš neko pitanje vezano za Facebook Ads i možeš pogledati koje sad trenutno poglavlje imamo u našoj edukaciji ili uspoređuješ ovu edukaciju sa drugim edukacijama, slobodno nam se javi, postavi pitanje i da ti pokušamo odgovoriti ili ako imaš čak neki projekt te nešto konkretno zanima, slobodno nam se javi i da popričamo i da ti pomognemo koliko god možemo, a naravno to kada postaneš našim članom, onda svi naši članovi dobivaju našu podršku stručnu i pomoć kad god ti treba, bilo da se negdje zapošljavaš, bilo da pokrećeš svoj posao ili već imaš svoj biznis i želiš ga povećati ili radiš u nekom malom poduzeću gdje si zadužena za Facebook i cijele ostale vještine, tako da tu smo uvijek da našim članovima i članicama pomognemo da postanu pravi digitalni superheroj. I zadnja stvar je ta da jednostavno, da bi još ti olakšali neku odluku na početku, imaš u prvih 14 dana, možeš tražiti povrat svoje prve uplate, tako da jednostavno ti nije uopće riskantno investirati, vidjeti da li ti funkcionira ova edukacija ili sve ostale edukacije i donijeti odluku unutar tih 2 tjedna. Ako iz nekog razloga ti to jednostavno nije to, dobiš povrat svoje uplate bez ikakvih pitanja i bez ikakvih opravdanja. Također isto malo prozuj po našem Instagramu i YouTubeu, vidjet ćeš tamo često objavimo neke klipove iz naših plaćenih edukacija, odnosno koje imaš pristup kao punopravni član, pa još možeš dobiti bolji dojam o čemu se radi, kakve su naše edukacije i tako dalje. Ništa, uživaj u Facebook Ads besplatnom poglavlju i vidimo se u našoj zajednici. Bok.